Dobro vam večer. Ponedjeljak 20 sati i 20 minuta. Vrijeme je za emisiju Rijeka EPK 2020. Neuobičajen je naš novi studio. Odlučili smo izaći malo na riječke lokacije i evo nas ovdje u dvorištu Hartere. Za početak emisije idemo u Pomorski i povijesni muzej Hrvatskog Primorja. Tamo je u četvrtak 14. rujna, točno na 100. godišnjicu Danuncijeve okupacije Rijeke, otvorena izložba Danuncijeve mučenice. Izložba je izazvala veliku pozornost gledatelja, ali je nažalost imala i političke konotacije te je otvorena pod nadzorom policije. Izložba Danuncijeve mučenice dio je programa Rijeka, Europska prijestolnica kulture. Na 100. obljetnicu Danuncijeve okupacije Rijeke u Pomorskom i povijesnom muzeju Hrvatskog Primorja otvorena izložba Danuncijeva mučenica. Riječ je o prvoj značajnoj izložbi koja čini sastavni dio programa Rijeke, Europske prijestolnice kulture za 2020. godinu. Izložba tematizira turbulentno razdoblje Rijeke od 1919. do 1921. godine i nudi specifičan pogled na Danuncijev boravak u Rijeci i to iz perspektive žena koje su u to vrijeme živjele u Rijeci. Rijeka je grad koji je nakon Danuncijevog odlaska ostao izmučen kao i mnoge žene u njegovom životu, ističe autorica. Žene Rijeke u to vrijeme su izuzetno emancipirane. One također osjećaju potrebu politički djelovati, ali veliki broj njih je stao upravo na stranu Danuncija. S druge strane, naše zbirke, u našim zbirkama su i dokumenti nekih drugih žena koje su živjele u Rijeci i koje se nisu osjećale jednako tako kao i ove protalijanski, odnosno iredentistički nastrojene. Početak izložbe koje možemo vidjeti u ovoj sobi prikazuje talijanske umjetnike avangarde, futuriste i metafizičke umjetnike i jugoslavenske satiričare koji prikazuju nacije i granice kroz žensko tijelo alegorijski. Izložba ukazuje na vrijednosti koje zastupa i riječki projekt Europske prijestolnice kulture. Ova izložba je posebno bitna jer daje uvod i u druge izložbe koje će sam muzej raditi, ali daje jedan zanimljiv uvod u sam programski pravac Doba moći koji se upravo bavi i povijesnim pitanjima i pitanjima današnjeg društva, odnosima moći od kolektivnog prema individualnom. Izložbu koju će posjetitelji moći razgledati do kraja siječnja 2021. otvorila je ministrica Nina Obuljen-Koržinek. Vidimo da se Rijeka polako zagrijava za Europsku prijestolnicu kulture. Drago mi je da zapravo vidimo da su se sve riječke institucije uključile. Vjerujem da će izložba biti jako posjećena i evo, mislim da je dobar uvod u sve ono što nam je Rijeka pripremila za sljedeću godinu. Izložba je jako lijepa, čak planiram ponovo posjetiti kad bude malo manje gužve pa detaljno pogledati cijelu izložbu. Moramo doći opet, da biste sve pogledao na miru, iščitao i doživio. I onda još ko je pogledao vježbenje života, taj zna o čemu pričamo. Ravnateljica Pomorskog i povijesnog muzeja Hrvatskog Primorja Rijeka izrazila je zadovoljstvo što je upravo ovaj muzej mjesto na kojem će se po prvi puta prikazati jedan od programa koji ulazi u službeni program Rijeke kao Europske prijestolnice kulture 2020. godine. Ovo je prva izložba od 3 koje ovaj muzej priprema. 2 izložbe koje slijede, to je jedna u prosincu povodom 150 godina rođenja Franje Kresnika. To je izložba violinom iznad granica i na kraju sljedeće godine u mjesecu svibnju, krajem svibnja kao završetak te trilogije, otvaramo izložbu Granice između reda i kaosa. Otvaranje izložbe bilo je pod pojačanim nadzorom policije zbog incidenta postavljanja zastave Kraljevine Italije na ogradu Guvernerove palače. Do početka projekta Rijeka, Europska prijestolnica kulture, ostalo je nešto više od 4 mjeseca. Program se neće odvijati samo u Rijeci. U njega je uključeno 27 gradova i općina iz Primorsko-goranske županije. Oni su prošli tjedan predstavili svoj program.
Počelo je dugo očekivano predstavljanje programa EPK Rijeka 2020 i to programom pravca 27 susjedstava. 27 riječkih kvartova i mjesta diljem županije povezat će se s 27 mjesta iz zemalja Europske unije i to kroz razne kulturne i umjetničke programe. Program susjedstava u 2020. godini razdijeljen je u dva segmenta. Jedan segment odnosi se na takozvane dnevne boravke, odnosno mjesta druženja, susreta gdje će svi gosti i znatiželjnici moći doći i susresti se sa lokalnom zajednicom. I drugi segment programa je festival susjedstava, odnosno 27 festivala. Među njima su primjerice festivali Zvona su spona u Matuljima, kojima je partner Praška akademija dramskih umjetnosti. Tajne Luizijane u Delnicama, kojima je partner Ružomberok iz Slovačke. Muzej zime u Mrkoplju, kojemu je partner ciparski kolektiv Urban Gorilas. Imamo jedno ekskluzivno susjedstvo, a to je Međunarodna svemirska stanica kojom se spaja susjedstvo Turnić i dobili smo potvrdu NASA da će se to i dogoditi. Tu su i programi Praznik u čast vjetru u susjedstvu Unije, Mundijal harmonike u susjedstvu Gomirje, Obrni kolo u susjedstvu Vrbnik, Posoljena kultura u susjedstvu Malinska te brojni drugi. Bit je u tome da je svaka zajednica isto tako odabrala ono što je njima najinteresantnije, od jednostavnih kino predstava na egzotičnim mjestima do onih najsvakodnevnijih stvari i onih prirodnih ili kulturnih ljepota kojima kraj obiluje. Programski pravac 27 susjedstava u fokus stavlja ljude i običaje, tradiciju, mještane koji progovaraju o svakodnevici, kao i problemima urbanih i ruralnih sredina. Htjeli smo pokazati da Europska prijestolnica kulture nije isključivo i samo festival takvih velikih i grandioznih programa, nego da je ona i prije svega projekt koji ima posljedice, pozitivne posljedice, dugoročne efekte, koji uključuje zajednicu, koji uključuje takozvane obične građane. Dakle, ne radi se o povezivanju nekakve, da tako kažemo, visoke kulture ili institucionalizirane kulture, nego kulture koja se dešava u malim sredinama, mjesnim odborima. Vjerujem da kada se jednom taj kotač kreativnosti pokrene, da će ga biti nemoguće zaustaviti. Osim već spomenutih, susjedstva čine i Lovran, Opatija, Kastav, Pehlin, Drenova, Škurinje, Kampus, Jelenje, Čavle, Praputnjak, Kostrena, Crikvenica, Novi Vinodolski, Rab, Cres, Krk, Fužine te Brod na Kupi i Gornji Kuti. Svi će oni na neki način postati mjestom događanja, sa susretom, sa svojim susjedima zapravo promovirat će to bogatstvo različitosti, različitu kulturu, različite običaje, odnose među ljudima. Festivali susjedstva počinju Zvončarskom simfonijom u susjedstvu Čavle, početkom veljače 2020. Uz program 27 susjedstava predstavljen je i pravac Lungomare. Informativna izložba o tom pravcu postavljena je u Tower centru i tamo će se zadržati mjesec dana. Pravac Lungomare podrazumijeva 10 različitih lokacija koje će dobiti svoje stalne umjetničke skulpture. Nakon što je predstavljen program pravca 27 susjedstava, poznato je i što će se događati u okviru programskog pravca Lungomare Art, projekta Rijeka Europska prijestolnica kulture 2020. Lungomare obuhvaća 10 lokacija diljem Kvarnera, na kojima će biti postavljene trajne umjetničke skulpture, inspirirane upravo tim lokacijama. Znači nečim specifičnim što postoji samo na toj lokaciji, a možda nije najpoznatije, nije nešto što ćete naći u nekoj običnoj turističkoj brošuri. Ono što smo htjeli napraviti je da ta umjetnost, suvremena umjetnost koja je često puta elitizirana i malo hermetična, da ju izmaknemo iz uobičajenih velikih gradova, centara, muzeja i dovedemo kod nas. Skulpture i intervencije u prostoru na lokacijama Brseć, Lovranska Draga, Volosko, Riječka ribarnica, plaža Grčevo, Kostrena, Crikvenica, Lopar, Baška i Mali Lošinj
potpisat će renomirani hrvatski i svjetski umjetnici, te na taj način ispričati priču o tom kraju. S jedne strane dižu spomenik onima koji žive i koji žive život na tim lokacijama, s druge strane obraćaju se posjetiteljima naše regije. To bi na neki način predstavljalo i svojevrsno nasljeđe projekta u svim tim područjima gdje će te skulpture ili instalacije biti postavljene. Jedan trajni doprinos projekta Europske prijestolnice kulture u smislu stvaranja jedne nove kulturne trase. Putujuća informativna izložba o pravcu Lungomare postavljena je u Tower centru, gdje će se zadržati mjesec dana. Potpisan je i sporazum o partnerstvu tvrtke Rijeka 2020 i Tower centra. Zadovoljstvo mi je najaviti da će se dio programa Europske prijestolnice kulture odvijati i u Tower centru, čime još jednom pokazujemo da nismo samo vodeći regionalni shopping centar, već i nezaobilazno mjesto društvenih događanja. Trgovački centri su mjesta koje imamo puno ljudi i za nas je bio cilj u suradnji sa Tower centrom doista doći sa umjetnošću i kulturom i među ljude. Tower centar dnevno posjeti, odnosno kroz njega prođe između 10 do 15 tisuća ljudi i to je doista za nas koji smo ovdje i koji radimo programe za ljude izuzetno bitna činjenica. Tower centar bit će partner projektu EPK u 2 programska pravca, Lungomare i Dječja kuća, te će osim ove izložbe ugostiti i dio programa dječjeg festivala Tobogan. Skupina ljudi se sastaje na određenom mjestu i izvodi spontani performans. Cilj je privući pažnju ljudi. To se zove flash mob. Kako je flash mob prošao u subotu na trgu 128. brigade, pogledajmo u sljedećem prilogu. Prošli tjedan zaista je bio bogat EPK događanja, a takav će nam biti i ovaj tjedan. Što će se ovaj tjedan sve događati, reći će nam naša Belma Džomba. Što ste pripremili? Pa prije svega lijepi pozdrav Lidija tebi i gledateljima kanala RI. Ispravila bi te, ne samo da će ovaj tjedan biti, nego od sad pa nadalje svaki tjedan. Svaki dan. Da, svaki dan i svaki tjedan. Napokon je došlo to vrijeme da smijemo pokazati što smo to pripremili. Naime, zbog nekakvog nepisanog pravila i uvriježene prakse ostalih prijestolnica kulture, morali smo skrivati svoj program kako ne bi oteli svjetlo pozornice ostalim prijestolnicama, a sada dolazi naše vrijeme. Rujan i listopad je prepun događanja. Vjerujem da će svi gledatelji kanala RI, ali i općenito naši stanovnici Rijeke i Hrvatske imati prilike uživati. Konkretno ovaj tjedan se pripremamo za Weekend Media Festival u Rovinju koji traje od 19. pa do 22. rujna. Imamo svoj štand na kojem predstavljamo dio našeg programa. Također izlazimo sa još jednim dijelom Dopolavora u javnost. Malo ćemo podrobnije popričati o tome na jednoj pres konferenciji. Imamo i panel na temu kako kultura može promijeniti nekakav stanovništvo u gradu. Biti će to jako zanimljivo i što reći, tamo dolazi oko 5000 medijskih profesionalaca. Ja vjerujem da će svima biti zanimljivo napokon malo vidjeti podrobnije program Europske prijestolnice kulture i radujemo se tome.
Evo, danas sam prošla, onaj brojač na Jadranskom trgu pokazuje 138, dakle vrijeme ide. Vrijeme ide, da, evo sjećam se kada smo ga otvorili početkom godine, točnije 1. veljače, tad mi se činilo kao 365 dana kad će to proći, ali zaista svaki dan i pripremajući kviz koji ide na Radio Rijeci i koji, vjerujem, su se upoznali gledatelji sa time, svaki dan vidimo tu brojku iznova i mislimo si, ajme, meni to stvarno dolazi tako brzo. Ništa, radimo punom parom, jako puno stvari se priprema, polako ćete imati prilike vidjeti, pa evo i kroz ovu emisiju što smo to sve pripremili. Prošli tjedan je bilo isto tako puno događanja, već mi ih je teško pobrojati, ali dobro je, sve ide po planu. Kojeg dana, kojeg datuma se otkriva cijeli program? Je li to već spremno? Da, spremno je. Dakle, 10. listopada će biti otkrivanje cjelokupnog programa. Svi će biti obavješteni o tome. Toliko je zanimljivih detalja. A kada kažem da naša programska brošura ima preko 250 strana, onda vam je jasno o kojoj količini programa riječ. Bićete upoznati i naravno biti će najavljeno na vrijeme. Evo, dakle, sa nestrpljenjem iščekujemo taj 10. listopad. Tebi hvala, zaista te čeka puno posla ovaj vikend. Da, ovaj vikend, evo već počevši od srijede, odnosno četvrtka. Hvala tebi najljepša i naravno vidimo se. Evo, hvala Belmi. Mi smo stigli do kraja emisije. Sve ovo što je Belma najavila ili dio toga vidjet ćemo u emisiji naredni ponedjeljak. Srdačan vam pozdrav i doviđenja.